vode ginuli za ludu. A sad evo opet nova zora rudi. Posli dugi lita Hrvatska se budi. Tu na našoj zemlji naš se barjak vinje. Crven, bijeli, plavi, više se ne krije. Javljamo se sa prvih crta obrane sa kote Stinčica, ovdje iznad Križančeva sela, a Stinčica je od juče ponovo u rukama branitelja HVO-a. Da podsjetimo, ovo je Križančevo selo, a preko Stinčice muslimanske postrojbe su nedavno upale u ovo hrvatsko selo i počinile još jedan neviđen masakr nad hrvatskim civilima. Rekao smo, od danas je Stinčica ponovo u rukama branitelja HVO-a. Prvog vojnika Srednje Bosne, pukovnika Tihu Blaškića, pitamo u najkraćem da nam kaže što znači s vojničkog stanovišta ponovno osvajanje Stinčice. Pa to je, pored zauzimanja daleko povoljnijeg taktičkog položaja, još jedna potvrda odlučnosti i spremnosti naših branitelja da će sigurno nastaviti dalje sa oslobađanjem privremeno okupiranih hrvatskih prostora i da će tamo gdje ne dobijemo pomoć od strane onih koji su dužni da nam pomognu prilikom izvlačenja leševa, prije svega civilnih žrtava iz sela Križančeva i ostalih, to izvršiti naše postrojbe same jer su zato spremne, odlučne, a to su jučer i pokazale da su itekako sposobne. I konačno, gospodine pukovniče, kako predviđate dalji razvoj vojne situacije u Srednjoj Bosni u najkraćem? Pa mi smo pokazali da se na svakom prostoru Vašanskog bojišnice, Kiseljaške bojišnice, Vareške i Žepačke brani prije svega hrvatski čovjek i hrvatski narod i mislim da je i ova jučerašnja akcija pokazala jedno ogromno jedinstvo, čvrstinu našeg odlučnosti i upornosti i spremnosti da obranimo ove prostore i bez obzira na ofanzive koje će sigurno slijediti i dalje muslimanskih oružanih snaga, mi ćemo sigurno opstati ovdje, uspjeti se obraniti i osloboditi okupirane prostore koje su muslimanske snage privremeno zauzele, čineći pri tome neviđene masakre pored Križančevog sela, Buhinih kuća i niz drugih sela za kojima sigurno postoji ne samo pisani trag, nego i obaveza naša da te prostore oslobodimo. Hvala vam lijepa. Hvala i vama. Prilikom oslobađanja Križančevog sela, mnogi muslimanski bojovnici su, kao što vidite, tu zauvijek i ostali. A evo nas sada na novim prvim crtama obrane Središnje Bosne. I ova slika pokazuje, vjerojatno, u čemu je tajna obrane Hrvatske Središnje Bosne. Nalazimo se u Pirićima na liniji koja se nalazi daleko od Viteza, od centra Viteza, jedno 4 do 5 km, od glavne ceste jedno 2 km. Ovo je jedna od, kako bi rekli, malo sigurnijih linija. Ovdje su malo zbiljniji momci od 35 do 45 godina. Radi se prilično užurbano, bojimo se mnogo, branimo se pravo. Nismo još izgubili nadu, odbranit ćemo ovo sigurno. Recite mi, ko je iskopao ovako rovove? Pa svaka posada od jednog rova iskopala je od svog rova do drugog rova. Recimo nas 3, 4, koliko kad bude posada ovog rova. Iskopali smo ovaj dio od jedno 50 do 100 metara, tako ovi tamo, vi ćete dalje kad odete iza nas. Dobro ste utvrđeni? Pa prilično. Nismo najbolje kako bi se moglo, ali dobro je. Ima li napadaja? Pa ima Boga. Ima. Napadaju počesto, ali mi odbijemo tako glatko. Sad za sad smo jači. Živjeli. Hvala Bog. Sjedite i čekate. Sjedimo i čekamo. Imaju drugi tamo u rovovima, pošto je magla. Pa ja sam ovdje najstariji kod šporeta, ovi su tamo u rovovima. Koliko imate godina? 58. I stalno ste na prvim crti? Stalno. Posli dugi lita Hrvatska se budi. Tu na našoj zemlji naš se barjak vinje. Crven, bijeli, plavi, više se ne krije. Mi ćemo se braniti, a prije će Zagreb pasti nego Busovača. A branit ćemo jedno i drugo ako treba, ali neće ni jedno sigurno. Jer dovoljno imamo snage da odbranimo ove naše prostore za koje se borimo. Ovo što vidite ovdje, ovo je jedan od najboljih i najutvrđenijih sektora, to je Kula.
Ljudi su složni, dobri borci. Ja mislim da ovdje više neće nikad ni smjet napast, ni da pokušaju. Dobili su po nosu, što naš narod kaže, dobro, a ima i za njih. Imamo svega tu pripremljenog, samo nek izvole. Ja mislim da nema problema što se tiče kuli nikakvi ovdje i da nema što se tiče. Vodstvo nam je odlično, imamo zapovjednika Ljutog, Ljut ga i zovemo. Što vas zovu Ljuti? Pa ne znam to, otprije se nazvali me tako, valjda Ljut malo pa. Zapovjedniče, kako je stanje? Stanje je dobro, moral je na nivou, kod bojovnika nema problema, neki manji napada, ovdje neki sad nema nikakvi, ni jači. A zašto ne? Spremna sve da uzvrati i naprijed da krene sve. Zašto nema ovih dana napada? Inače, na ovu crtu, zašto nema napada? Pa ovdje su pokušavali, vide jako je utvrđenje, sve vojska spremna dočekat. Svi mi svačemu uzvrat, ne mogu prvo, samo nanesemo im teške gubitke ako krenu. Što će vam ova antena ovdje televizijska? Pa imamo televizor unutra, struju smo dodali. Gledamo, imamo 5-6 programa. Ovo je Zemunica. Jeste Zemunica. Da se središnja Bosna očuva pomogli su i topnici, a osobito ni najhrabriji. Ovo je Milko Lovrinović ili kako ga prijatelji zovu Razarač. Naime, pred njegov nišan izašlo su 4 tenka muslimanske vojske iz Zenice. Sve ih je uništio, posljednji u Buhinim kućama. Muslimanska vojska na ovim prostorima ima još 7 tenkova. Milko na tu informaciju kaže. Da, ima 7 tenkova još, ali ja mislim da ćemo ipak sve 7 uništiti. Očito ovdje je rov dom, a u rovu na prvoj crti su svi. Od 16 do, vidjeli ste, 65 godina. Srednja Bosna se jednostavno voli i brani, i to i osobnim primjerom. Ovo je obitelj Darija Kordića. Svi su busovači, kao i obitelji mnogih drugih zapovjednika. I tu važi ona poslovica iz ovog kraja, što govori svojim inom, potvrđuje svojim činom. Nikome ne pada na um, naravno, da napusti ognjište. Mi smo tu da naši moraju znati, to je naša zemlja. Tu žive Hrvati. Gospodine Kordiću, što je po vašem mišljenju, da tako kažem, tajna uspjeha obrane Busovače? Pa Busovača je općina koja je prva susjedna općina Zenici, najvećem fundamentalističkom centru, središtu Aline i politike i vojske, i najranije je u Busovači prodrla svijest o potrebi samoorganiziranja hrvatskog naroda. Najmanje ljudi hrvatskih je otišlo iz Busovače, dakle najveći dio civilnog pučanstva je ostao upravo ovdje u gradu Busovači, a još na početku agresije na Bosnu i Hercegovinu ovdje je najranije Hrvatsko vijeće obrane uspostavilo vlast Hrvatskog vijeća obrane, organiziralo ustroj vojske na jednoj najvišoj razini i sigurno obranilo se u najtežem napadaju u siječnju protekle godine, kada je 6 muslimanskih brigada napadalo samo Busovaču i doživjelo jedan od najvećih debakla. Po provjerenim podacima tada sigurno preko 1000 muslimanskih vojnika je ostavilo svoje kosti na prilazima Busovače. Što je vam i najveća teškoća danas? Pa sigurno da Busovaču ne izdvaja od ostalih općina Lašvanske doline ništa, živi u istom okružju kao i cjelokupna Lašvanska dolina, tako da danas smatramo da ni općine nikakve nema u Lašvanskoj dolini, imamo samo hrvatske jedinstvene prostore Lašvanske doline, jedinstvene hrvatske prostore središnje Bosne, i upravo ono što nas održava i čini upravo taj stvarni mit o obrani Lašvanske doline, to je naše puno jedinstvo svih ljudi, naroda, vojske, djece, žena, staraca, crkve, politike i svega onoga što djeluje ovdje, liječnika. Nema strukture koju bi trebalo izdvojiti. Svi smo mi jedan tim, svi smo braća i sestre i zato se održavamo i branimo. Rijetko što može izvesti ljude iz takta u središnjoj Bosni, kao oni samozvani što su odavde izbrisali, a danas organiziraju razne travničke, viteške i busovačke klubove i naravno takozvane sabore po Zagrebu, i za njih zato ova poruka. Mi ostajemo ovdje kao mrtvi ili živi junaci i heroji. Ali kako stvari sada stoje, možemo jer hoćemo da Hrvati ostanu ovdje na svome.
uz malu moralnu i materijalnu pomoć, to ćemo lako ostvariti. To je naša zemlja, tu žive Hrvati, na kamenu tvrdom o tom slova pišu, od stoljeća 7. Tu Hrvati dišu. Za kraj dozvolite i jedan dojam. Naime, svako mjesto Hrvatske srednje Bosne, svaki bojovnik i stanovnik Hrvatske srednje Bosne, a ne samo grad Vitez, odakle se javljamo, zaslužili su ime Vitez.